Tražim stanku u ime kluba Mosta kako bismo se vratili na temeljno pitanje koje danas ovdje u Hrvatskom saboru moramo zajedno odgovoriti. A ono je što nam je sada činiti. I u tom smislu naš je prijedlog samo jedan. Ukinimo COVID potvrde. Mi nećemo glumiti da imamo epidemiološku mjeru koja se u praksi pokazala potpuno neučinkovito, a košta ekonomiju i previše. U situaciji dok dajemo milijune na testiranje državnih i javnih službenika, a svjedočimo enormnoj inflaciji, te bismo novce mogli daleko bolje iskoristiti. Kažete, stalo vam je do zaštite stanovnika. A zašto onda niste iskoristili vlastite rezultate testiranja u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo cijepljenog i necijepljenog osoblja, koje vam je pokazalo da i cijepljeno osoblje u manjoj mjeri, ali prenosi virus, pa tako imate primjerice, od 69 kilurga u operacijskoj sali, njih četvero koje se ne testiraju, a koji su bili cijepljeni i koji su taj virus slobodno prenosili. Jeste li, nakon što ste to saznali, odlučili primijeniti vlastito istraživanje, testirati sve na ulazu u bolnice i svo medicinsko osoblje da biste zaštitili bolesnike? Ne, jer nikada niste provodili epidemiološke, nego isključivo političke mjere. Isto tako sada parcijalno, kao da su u pitanju bolnice koje berete, testirate određeni dio stanovništva bez ikakvog epidemiološkog učinka, uvelike opterećujete naš proračun koji je onako prazan u trenutku ovakve inflacije. Postoji samo jedno pitanje. Što nam je činiti i za Hrvatsku samo jedno rješenje? Ukinuti COVID potvrde, protuepidemiološku, diskriminirajuću mjeru koju si onako ne možemo priuštiti.